Stravičan zločin dogodio se jučer u Goli pored Koprivnice. Oko 16:30 sati u prostorijama obiteljske kuće u ulici Mihovila Pavleka Miškine pred očima njegove troje maloljetne djece ubijen je 46-godišnji Dejan Slivar. Kuhinskim nožem usmrtila ga je 28-godišnja izvanbračna supruga Slađana Brkić, inače u visokom stupnju trudnoće. Nesretni Slivar na mjestu je preminuo, a Slađana je s ozljedama ruke prebačena u bolnicu. Dejan Slivar iza sebe je ostavio troje maloljetne djece, a o njima će se, s obzirom da su zbog teške bolesti prije nekoliko godina ostali bez majke, brinuti njegov brat Davor. S njim smo i razgovarali dan nakon ove tragedije. A dogodilo se ono kad se niko nije nadao. Djeca su ostala. Stati. Žalosno je da su djeca sve to vidjela i da mi je brat preminuo na rukama svojih sina. Kako je ono upoznao Slađanu? Nemam pojma, to vam iskreno ne znam. Ona je iz Rijeke? Ne, negdje dolje od Rijeke. Kako su se upoznali, toga ja ne znam stvarno. Jesu se do sada svađali? Jesu imali kakve su? Nisam ja to primijetio uopće. Ona nije ni živjela sad tu. Nije? Ona je bila dolja, i sad navodno pred 2 tjedna da je došla, da je bila na psihijatriji tu, ginekologiji, da je trudna. Ne znam. Kako sada, kad će biti djeca? Djeca budu kod mene. Kod vas? Kod mene budu djeca, da. Sad sam tata i mama. Ali, Strašna tragedija. strahotno. To horor filmovi, valjda samo moraš vidjeti. Eto to. Navodno da je on otišao po nju u Rijeku ili tako nešto. Pa, da, išli po nju, ne. Kaj su vam ljudi rekli, znači vi ste upućeni u to dok se to dogodilo? Znači, najstarija kćerka je otišla po doktora? Ili? Najmlađa. Najmlađa? Najmlađa. I onda se došla s doktorom i onda je sve bilo već, nažalost, gotovo. Da. Došla je hitna pomoć. Da, ona se zaključila sa svojim malim, unutra nije puštala. Ona ima dijete iz svoje... Da, s nekim ima dijete, ne znam s kim. Pogodila ga je baš. No, pošteno izgleda. U prsa? Vjerovatno, ne znam, evo čekamo nalaz. Evo to sve kaj moram reći. Molim vas dole na razumijevanje. Susjedi Dejana Slivara, inače poznatog prekodarskog poljoprivrednika, nisu se previše miješali u njegov život, pa o odnosima unutar 4 zida znaju vrlo malo. Svejedno, bili su zgroženi zločinom nezapamćenim u Prekodravlju. Ja, kaj smo znali, ništa, baš tak. Ništa. Poprek niste živjeli? Nismo ništa čuli, ništa. Ja sam tu gle prala to friza, nije bilo čuti ništa. Susjeda ova veli da je tam cepala onom metku drva popoldan i ne znam ništa drugo. A ste čuli da se onda prije možda svadili? Nisam čula ništa. Došli su s Koprivnice, pa kaj znam, vala bile su 3 kvartala 2. I tu je došao nekakav čovjek, njemu bile v kratke rukave u majici, unek spominjali su se i ja nisam pošla ni čula, tu sam bila. Ja, ne znam, drugo ništa. I onda posle tragedija? Je. Hitna pomoć, policija, sve? Je. To smo mi vidjeli, još smo mi mislili da se je porodila. Jer je trudna? No. Gola ne pamti takav zločin? Ne. Ubijeni Dejan Slivar bio je hrvatski branitelj, te, kako nas uvjeravaju mještani Gole, vrlo cijenjen u društvu. O njemu je par riječi rekao i čelnik braniteljske udruge iz Gole, te predsjednik općinskog vijeća. Čujte, to je jako velika tragedija za naše mjesto. Ja ne pamtim, imam 62 godine, da bi se neke ubistvo uopće u našoj općini dogodilo. To je jedino kao predsjednik udruge branitelja, on je branitelj, hrvatski branitelj, to je još veća žalost, pogotovo za nas branitelje. Znate i sami, ostala su mala djeca. Teško, jako teško. Žena osumnjičena za ubojstvo izvanbračnog supruga Dejana Slivara nalazi se u Koprivničkoj općoj bolnici, pod budnim okom liječnika, ali i stalnim nadzorom policije. Nakon kriminalističkog istraživanja, kazneno je prijavljena zbog ubojstva. Očevid je obavila zamjenica županijskog državnog odvjetnika u Varaždinu uz stručnu pomoć djelatnika Koprivničke kriminalističke i temeljne policije.